Ja sam Emanuel Pavon, profesionalno se bavim glazbom, a ono što ne znate o meni je da volim putovanje. Već 20 godina sviram violončelo, završio sam osnovnu i srednju glazbenu školu, a potom i muzičku akademiju. Vrlo brzo nakon toga sam se zaposlio u Zagrebačkoj filharmoniji. Surađivao sam sa Jurom Brkljačom i Tonijem Cetinskim, a sa Žakom Houdekom sam išao na Eurosong 2017. godine u Kijev. Nastup koji bi volio izdvojiti je solistički nastup sa Zagrebačkom filharmonijom gdje sam izvodio Martinu cello koncert. U slobodno vrijeme volim putovati. Supruga i ja smo u zadnjih 5 godina obišli veće metropole u Europi. Među tim putovanjama bi volio izdvojiti Island koji me jako dojmio zbog prirode i zbog divnih ljudi, a sljedeće bi voljeli posjetiti Afriku. Ja sam Emanuel i ovo su bila moja tri frtalja.